Bok, ja sam Luka i dobrodošli u prvi park znanosti u Hrvatskoj. Park znanosti se nalazi u Oroslavju, 30 km sjevernije od Zagreba. Već 8 godina već osmišljavamo, crtamo i delamo ovakve stvarčice, a prije 2 godine smo odlučili napraviti fizički ovaj park u dvorištu. Park znanosti je namijenjen svim istraživačima, od 7 do 77, oni starim i mlađim o tome. Pogotovo za osnovne, srednje škole, vrtiće i svi one koje zanima znanost na ovakav jednostavan, zabavan i svima razumljiv način. Od velike pomoći itekako je bilo prepoznavanje vrijednosti projekta od ekipe Pokreni nešto svoje i faza 2 je upravo pred nama. Svaki eksponat je interaktivan, potrebno ga je osluškivati, mjeriti, dodirivati i pritom dobiti na zabavan i jednostavan način kako i zaki određeni eksponat funkcionira. Probajmo! Mi budemo i dalje razvijali nove eksponate, a na vama je da nas posjetite u prvom parku znanosti. Dobrodošli u park znanosti gdje je znanost zabava. Bok.